A sada nam stižu naši susjedi. Na redu je kulturno-umjetnička udruga Napredak Podgajci Podravski. Temeljni zadatak udruge je očuvanje tradicijske baštine Podgajaca Podravski te prenošenje na mlađe generacije. Njihova ženska nošnja, na koju su posebno ponosni, je rekonstrukcija narodne nošnje sa početka 20. stoljeća. Nastupaju na svim značajnijim smotrama u domovini, ali i izvan nje. 50-ak aktivnih članova pokušava od zaborava sačuvati pjesme, plesove, običaje te lokalni govor svojega kraja. Udruga ima tri plesačke, pjevačku i tamburašku sekciju. Danas će nam odplesati koreografiju Plesovi Slavonije. Voditelj plesača je Marko Molnar, a voditelj tamburaša Luka Dominković. Veliki pozdrav.